Uspješno odrađen, negativan si. Kakav odlaziš na svjetsko prvenstvo? Jesi li spreman? Pa da, odradili smo COVID test nakon zapravo dugo vremena. Inače nismo baš radili testove sad u zadnje vrijeme, ali evo, prošli smo, dobro da to sve prošlo. I ja osobno sam stvarno spreman. Nisam bio cijelu ovu godinu na ovoj razini na kojoj sam sad, ja bih rekao. Tako da, samo sam zadovoljan zadnjih mjesec i pol treninga. Znači dva mjeseca prije Pariza i sad ovih zadnjih mjesec dana stvarno bilo jako dobro. Dobre sa formi, sad koliko je ta vježba vrijedna i koliko će to donijeti, to ćemo još vidjeti. Ovo je tvoje četvrto svjetsko prvenstvo. Na prvom si osvojio svjetsko zlato, na drugom bio četvrti, na trećem vice prvak svijeta i norma za olimpijske igre na kojima si kasnije osvojio srebro. Pa sad i da bude bronca, ono, 1, 4, 2, ne bi bilo loše. Pa ja osobno bih bio jako zadovoljan da je bude bronca, ali dobro. Potom potom mislim da moram prvo odraditi kvalifikacije koje su kod nas najteže. U finalu ideš na glavu i znaš da ako si dovoljno dobar, ako uspiješ se odraditi, da je to to, a u kvalifikacijama je malo teže, malo bude veća trema, malo tijelo sisnutije, malo onako sve, atmosfera je drugačija, napetija, tako da imamo prvo to odraditi pa ćemo onda u finalu pričati. Za tebe je ovo sezona praktički od nule ideš. Pravilnik gimnastički se promijenio, pogotovo za tebe. Puno toga si morao novoga raditi. Jel ti malo veći grč u želucu zbog toga ili nije? Jesi li naučio sve što si trebao naučiti? Naučio jesam sve što sam trebao naučiti, ali ne do razine do koje mi želimo da to bude. Ona razina za sigurnost i automatizma kako mi to volimo da bude. Ali je bilo je dosta, ja ću reći, izazovno i teško, jer za ove stvari koje sad natječem na svjetskom prvenstvu bi mi u nekom realnom vremenu trebalo 2 godine, a ne manje od 1 godine da to sastavim. Tako da mi da smo napravili stvarno jako puno, jedno malo čudo da uopće izvodim tu vježbu sad na najvećem natjecanju. Imao sam problema velikih i psihički i sa strahovima i sa nekim stvarima koje nisam inače imao problema, jer ipak smo pripremali vježbu u prošlom ciklusu jedno 5 godina, a sad smo pripremali manje od 1. Ali, kažem opet, stvarno sam jako zadovoljan. Puno sam napravio, pogotovo u zadnja 2 mjeseca i sa te psihičke strane i sa fizičke, što se tiče forme, tako da stvarno mogu reći da se dobro osjećam, da sam spreman. Osim što ti ovo, taj